They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. You're royal, you're rebel, you're more than one together. However you go ever and ever after high. Zima u Ever After školi. I učenici provode dane uživajući u snijegu i na ledu. Ashlyn od svih zimskih radosti najviše voli klizanje na ledu. No nije mogla ni slutiti da će ovo natjecanje postati opasno. Oprosti, snježni zeko! Što kažeš na to, Duchess? Nije po mojim kriterijima. Ovo je savršeno miran trenutak za zabilježiti za Ever After godišnjak. Priznajem, zbilje je jako dosadno. Treba nam dobrovoljac! Ne znam, Holly. Što ako ne uspijem? Nova sam u ovome. Samo hrabro, Poppy. Zapamti, ako se predaš strahu, strah pobjeđuje. Onda odabirem da moja sudbina bude neustrašiva. Da te vidim, Poppy O'Hare! Što god da ti napraviš, ja mogu bolje! O ne, Poppy! Ako se predaš strahu, strah pobjeđuje. Ja sam odlučila ne bojati se. Pazi, Ashlyn! Poppy, bila si odlična! To je vjerojatno početnička sreća. Mislim da smo svi imali sreće danas. Ovo je savršen trenutak za godišnjak. Slažem se u potpunosti.